Thomas Hopker među najvažnijim je živućim fotografima na svijetu, a njegovi radovi postali su ideali fotonovinarstva. Godine 2017. dijagnosticirana mu je Alzheimerova bolest. Čovjek, čija je umjetnost postala dio kolektivnog sjećanja, sada polako gubi vlastita. Posljednji veliki san mu je da sa suprugom ode na putovanje kroz Sjedinjene Američke Države. Regioskop, draga sjećanja, utorak 17.05, repriza 23.05 na Al Jazeera.